Poznato nam je da na početku vjerovanja molimo vjerujem u jednoga Boga, Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga. Ali što je to nevidljivo što je Bog stvorio? Kad čitamo izvještaj o stvaranju, vidimo kako je u 6 dana stvarao svijet i na kraju kao krunu svega stvorio je čovjeka, sebi slična. Jasno nam je što je to vidljivi svijet koji je Bog stvorio, ali što spada u nevidljivi svijet? Neki misle da je Bog stvorio naše duše prije nego što je stvorio nas, prije nego li je stvorio i svijet. No, što se naše duše tiče, ona nije stvorena davno prije nas. Crkva nas uči da u trenutku začeća Bog čovjeku stvara i besmrtnu dušu. Ljudski život počinje začećem i tada dobivamo dušu. No, Bog jest stvorio jedan duhovni svijet, duhovna bića, prije nego li je stvorio vidljivi svijet. A to su anđeli. Ako čitamo Bibliju, vrlo često ćemo naići na poglavlja gdje Bog šalje svoje anđele ljudima, kako u Starom, tako i u Novom Zavjetu. Na početku Isusova zemaljskog života, kad je anđeo navijestio Mariji, kad je Isus uskrsnuo, anđeo je stajao na grobu i još mnogo drugih primjera. Anđeli su duhovna bića, bez tijela, iako mogu uzeti lik čovjeka. Nigdje u Bibliji se ne spominje da bi neki anđeo imao krila, ali mi ih tako sebi lakše predočavamo kao one koji su veza između neba i zemlje. Svatko od nas ima i svog anđela čuvara. I to je veliki Božji dar koji često ne znamo cijeniti. On je spreman na svaki naš poziv, ali mi smo često prezauzeti vidljivim svijetom. Anđela ima više vrsta. Osim anđela čuvara postoje arkanđeli koje Biblija poimenice spominje, a to su Mihael, Rafael i Gabriel. Njih možemo usporediti sa generalima te duhovne vojske. Postoji 9 korova anđela. Znamo vidjeti i na slikama lijepe anđele koji izgledaju kao djeca. I znamo čuti da neki kažu kako dijete ako umre postaje anđeo. No koliko god da su djeca Bogu mila i bez grijeha, oni ne postaju anđeli, makar ih možemo uspoređivati s anđelima. Djeca su djeca, a anđeli su anđeli. Sve što je stvoreno postoji zahvaljujući Bogu stvoritelju. Svrha našeg postojanja je da svojim životom proslavimo Boga. Anđeli su također stvoreni da proslave Boga, ali oni koji mu nisu htjeli služiti nego su se slobodnom voljom odmetnuli od Boga jesu pali anđeli. Ti pali anđeli su zapravo vragovi. Kada nekoga volimo, onda želimo biti kao ta osoba, nasljedovati je. Kršćani zato imaju svece za svoje uzore, ali možemo nasljedovati i anđele u nečemu. Možemo slikovito reći da je netko dobar kao anđeo jer ne podnosi kad se Boga vrijeđa pa ga brani, ili brani obespravljene i slabe i nemoćne, ali ni najbolji čovjek ne postaje anđeo, jer svi su ljudi grešni. Isus, naš spasitelj i otkupitelj, želi nas u svom kraljevstvu, gdje ljudi žive kao anđeli, ali na nama je, na našim slobodnim izborima, koliko ćemo ostvariti cilj za koji smo stvoreni, vječnost s Bogom. Možda smo najsličniji anđelima onda kad se Bogu, svom stvoritelju i otkupitelju, iskrena srca klanjamo. Poslušajmo što nas ukratko o stvaranju neba i zemlje uči katekizam. Kompendij katekizma Katoličke crkve. Nebo i zemlja. 59. Što je Bog stvorio? Sveto pismo veli: u početku stvori Bog nebo i zemlju. Ostanak 1.1. U svojoj ispovijesti vjere crkva navješćuje da je Bog stvoritelj svega vidljivoga i nevidljivoga, sviju duhovnih i tjelesnih bića, to jest anđela i vidljivoga svijeta, posebice čovjeka. 60. Tko su anđeli? Anđeli su čisto duhovna stvorenja, bestjelesna, osobna i besmrtna bića, obdarena razumom i voljom. Oni neprekidno gledaju Boga licem u lice,
slave ga, služe mu i njegovi su glasnici u ostvarenju spasenskoga poslanja za sve ljude. 61. Kako su anđeli prisutni u životu crkve? Crkva se sjedinjuje s anđelima da se klanja Bogu, zaziva njihovu pomoć, a u bogoslužju posebno slavi spomen nekih anđela. Citat svetog Bazilija Velikog. Svaki vjernik ima uza se anđela kao čuvara i pastira da ga vodi u život. 62. Što Sveto pismo uči o stvaranju vidljivoga svijeta? Pripovjedanjem o 6 dana stvaranja Sveto pismo omogućuje da spoznamo vrijednost stvorenoga i njegovu svrhovitost. To je slava Božja i služenje čovjeku. Sve što postoji, svoje postojanje duguje Bogu od kojega prima vlastitu dobrotu i savršenost, vlastite zakone i vlastito mjesto u svijetu. 63. Koje je čovjekovo mjesto u stvorenju? Čovjek je vrhunac vidljiva stvaranja jer je stvoren na sliku i priliku Božju. 64. Kakva je veza među stvorenjima? Među stvorenjima po Božjoj volji postoji međuovisnost i hijerarhijski odnos. Istodobno među njima vladaju jedinstvo i solidarnost, jer svima je isti stvoritelj. Sve ih on ljubi i određene su na njegovu slavu. Poštivati zakone upisane u stvorenje i odnose koji proizlaze iz naravi stvari počelo je mudrosti i temelj morala. 65. Kakav je odnos između stvaranja i otkupljenja? Djelo stvaranja dosiže vrhunac u još većem dijelu otkupljenja. Naime, to je početak novoga stvaranja u kojemu će sve naći svoj puni smisao i ispunjenje.